Pozdravljam vas sve srdačno, volim vas puno, oduševljena sam od mojih gledatelja. Veselim se uvijek na vašim komentarima, na vašim lajkićima i drago mi je da ste tu, drago mi je da ste vi i želim vam sve, sve najbolje, puno snage, puno ljubavi i najviše od svega vam želim i zdravlja, jer to je sada najvažnija stvar. Oni koji se još nisu preplatili, mogu se preplatiti dole desno i aktivirati zvono da budu obavješteni za moja nova videa. A oni koji bi htjeli ipak privatno čitanje, jer ovdje kod mene su uvijek opšta čitanja, možete kliknuti dole vidi više i onda se otvara moja stranica na mojoj Facebook stranici i na mojoj email adresi. Možete poručiti privatna čitanja, možete komentirati i možete mi reći vaše brige i što god hoćete, tamo vam i odgovaram i to vam je više privatno. Danas ćemo imati dvije grupe. Prva grupa će biti zeleni upaljač, a druga grupa će biti plava pinkala. Odlučite se za jednu grupu koja vas privlači i da vidimo njegove, njene poruke u ljubavi za vas. Idemo na prvu grupu sa upaljačem da vidimo što vam hoće reći vaša osoba, u kojoj situaciji se nalazi trenutno i što vam hoće poručiti. Kaže ovdje, vidi, ja sam u jednoj vezi, ne znam kako će to izaći, nadam se da će izaći dobro. Veza nekako je u odluki, trebala bi biti čvrsta, ali nismo bili dobro do sada, jer nismo ni jako povezani. I ono malo što je bilo, zato se svađamo, rješavamo, a mislili smo da je ta veza naša sreća, a puno manje je od toga izašlo nego što smo očekivali. Potrebno je da riješim to sve. Ja to već rješavam i moram donijeti promjene u mom poslu zbog zarade, novca, jer i tu se izgubilo puno toga. I sada moram najprije vidjeti kako i što ću promijeniti da ide dalje. A sa druge strane, vidi, moram vidjeti kako ću i sa mojom obiteljom. Ima ovdje jedna obitelj koja još ne zna puno. Moram i njima reći i čekam. Čekam i mislim kako da im kažem i za tebe. To je njegova situacija. A sada idemo na to kada misli na vas. Što misli? Vidi, odgovornost. Mislim na tebe da si odgovorna, ali nisi tu. Vidim da imaš puno iskustva. Znaš dovesti dobre odluke. Ti si ozbiljan, ozbiljna. A tvoje iskustvo i tvoja ozbiljnost i ti si čovjek na koga se neko može osloniti
uvijek imaju dobar izlaz. Ali i službeno, ti znaš kako ćeš odlučiti i što je najbolje. Ti imaš puno iskustva i ti znaš završiti stvari. Ti znaš odsjeći sve što ne treba i preokrenuti loše na dobro. Ti se transformiraš i kada mislim na tebe, mislim na to da i ja hoću biti odgovoran i da ja imam iskustvo, da znam dovesti sve na dobar kraj i da naučim sve okončiti što nije dobro. Nadam se našoj ljubavi, mislim na tebe i čekam onaj dan kada ćemo biti sretni. I ako znam, kada mislim na tebe, znam, našu ljubav neće dopustiti jednostavno. Ima puno ljubomore u vezi nas, ali ti si jedinstvena, ti si jedna osoba u mom životu. Nema nikog drugog takvog kakva si ti. Ti si tako neobična, tako odlična. Nesposoban sam da nešto napravim. Nesposoban sam da ti pokažem osjećaje. Nesposoban sam da ti odgovorim. Nesposoban sam da ti pričam. Jer je moja situacija takva kakva je. Žao mi je, ali mislim uvijek na tebe kako bi moglo biti i kako da prođem preko te nesposobnosti. Ti si neko ko ima iskustvo, ko zna praviti ugovore, imaš puno iza sebe. Ti si ozbiljna, ti si siguran. Znaš se upustiti u poslove i ugovore koje su zajamčeni, ali nemaš puno veselja i ti si nekako žalostan. Iako te voli tvoja obitelj, imaš i jako, jako dobre prijatelje oko sebe. I to za sve vrijeme. Ali ipak nekako nisi u veselju. Osamljena si. Tako vas vidi. Što osjeća za vas? Osjećam se prevaren za tebe. Osjećam se izdan. Brinem se. Prevarili su me. Izdali su me. Zabrinjen sam. Žalim. Razočaran sam. Bolujem. Nisam sada dobro. Ne osjećam se dobro. Osjećam da sam ja za tebe, a ti si za mene. Da smo mi oni koji trebaju biti zajedno, oni koji se vole, oni koji imaju osjećaje i srce jedan za drugog. Da smo mi ta ljubav.
da smo mi jedan dar jedan za drugog i da mi trebamo ići naš životni put zajedno, da budemo i mi tvoje sretni. To osjećam za tebe. Ali ako hoću sa tobom da idem na taj put, taj životni put, da smo sretni zajedno, onda moramo ostaviti sve sa čim sam povezan iza mene. Moram se rastati od moje obitelji, od mojih roditelja, od moje djece, od mojih prijatelja. Sve gdje sam mislio da sam povezan, osjećam da ću to sve izgubiti. I da smo sretni, kada ćemo biti sretni, osjećam, bit ćemo sretni i mi možemo sve svladati. Osjećam i poslovno i u ljubavi mi možemo izgraditi dvorce, kule, što god hoćemo. Ali uvijek će biti neko ko će htjeti to srušiti, ko će htjeti da mi ne uspijemo, ko će biti protiv toga i borit će se protiv nas na jedan grd način. Osjećam da moram imati strpljenje, jer znam da ljubav ne prolazi, ona će uvijek biti tu. Moram biti hrabar. Osjećam da moram biti hrabar i da idem dalje, da sam marljiv, da me ništa ne zaustavim, da idem do kraja, dok te sretnem, dok budemo sretni zajedno, da budemo sretni zajedno. To osjeća za vas, a bojim se, kaže, vidi, moj posao nije dobro. Nisam dobro sa mojim poslom. Ima ovdje nekih odluka, možda čak da izgubim i kuću i posao. Bojim se da ću oboljeti na tome. Bojim se da moja čitava sigurnost, moj dom, sve odlazi. I ako ja obolim i sve to izgubim, kako ću onda moći preuzeti odgovornost? Ali, znaš šta, makar bi mogao biti tu. Ali, ako sam samo tu i bolestan sam i da sam ti samo na brigu i da tako ostane, toga se bojim. Da se ne promijeni. Bojim se da izgubim sve. A onda će imati i pritisak od tebe u ljubavi. Sve će to mene pritisnuti dole. Toga se bojim. Da to neću svladati. A neću izdržati taj pritisak. A želim si, vidi, ja se želim, ovdje ima obitelj, već je tako i tako bolesna, da obitelj izgubila se ljubav i želio bi da se to izgubi sada sve, da je tome kraj. A kada više ne volimo jedan drugog, a kada smo samo još ironični i žalosni, izgubili smo ljubav, neka ide. Neka ide, nek se izgubi sve. I želim si da sam ja tvoj kralj. Želim si da ti dam onu sigurnost u onom dvorcu, da si kod mene, da si zaštićena, da niko ne može do tebe, da si ti
moja kraljica i moja ljubav, i da uvijek imam snage za tebe, iako sam mlađi, mlađa, ima razlike između nas, ali da uvijek ima snage i dobre volje. To se želi, da smo uvijek snažni i dobre volje, da se volimo. Vidi, ja te promatram, ja te vidim. Ja te vidim iz daleka i gledam što radiš, kako si. Ti to ne znaš, jer te tajno gledam. A to mene dodiruje u srcu, što radiš, kako se krećeš, kako se smiješ, kako si u tvome društvu. Želio bi si da smo kao mala djeca bezbrižni i da to uzmemo nekako lakše. Želim si našu ljubav koju smo kod kuće, da ju živimo kao mala djeca bezbrižna. Makar potajno, da se viđamo i da smo zajedno. To su poruke vaše osobe koja vas puno voli i kako izgleda živi ovdje za vas. Hvala na gledanju. Ja sam naježena. Želim vam puno sreće. Želim vam da se ispune vaše želje. Volim vas puno. A da znate jedno, prava ljubav nikada se ne gubi. Uvijek će opstati. Nemojte izgubiti nade. Doviđenja do drugi puta. Idemo na grupu 2 sa plavom pinkalom i da vidimo u kojoj situaciji se nalazi ova osoba. Kaže, vidi, kod mene ima promjene koje nisu baš najbolje za ljubav, ali ima ovdje jedna osoba u mome životu koja me puno voli, koja ima puno iskustva, koja pazi na mene, uvijek mi daje dobre savjete, iako je daleko. I ja nju volim, iako je daleko, ja imam odgovornost za nju. I ako nisam stalno tamo, ali tu odgovornost ja imam i ja ću imati tu odgovornost. Moram riješiti stvari, ima ovdje i svađa i bilo je i ljubomore, ali to je sada prestalo. Rješavaju se te stvari, ne miješaju se više treći. I kada se srećem sa ovom osobom, kada se vidimo, onda smo jednostavno sretni i veseli zajedno. I mi smo jako dobri prijatelji postali, jako volimo jedan drugog, i da znaš, i među nama ima razlika u godinama. To je njegova situacija. On ima neku gospođu koja je starija od njega, za koju se brine, koji je odgovoran. A kada misli na vas, što misli o vama? Ta sreća je nevjerna sreća. Htio bi sa tobom na onaj velik životni put, ali ne možemo krenuti.
Kada mislim na tebe, mislim na tebe da te osjećam i da si neko za obitelj, neko ko može dati nekome doživotnu sreću i u poslu i u ljubavi. Mislim da bi mogao sa tobom ostati doživotno i mislim na tebe kako bi bilo da smo zajedno u braku, u vezi, da bi bili sretni i da bi bili uspješni. Ali ta sreća nama nije data, nije vjerna, kaže. Kako vas vidim? Napravila si novi početak. Novi početak, napravio si novi početak koji je za tebe veliki dobitak i uvijek još dobivaš nešto malo više k tome. Možda čak i dijete da dobiješ. Bilo bi za tebe velika sreća, veliki dobitak. Imaš puno iza sebe, puno si proživjela, puno si žalila i još te uvijek nekako vidim kao da žališ za nečim što si izgubila. Ali zašto? Kada imaš uspjeha, imaš dobrih prijatelja i uspješna si i u poslu. Sve je kod tebe u redu, nemoj toliko žaliti. Vidim te nekako žalosno. Što osjeća za vas? Osjećam za tebe da možda ima neko tamo ko je jako ozbiljan, iskustan, ima iskustva kao partner, ali osjećam da bi mogao biti i ja taj. Osjećam da bi to moglo imati sa nama dobar kraj. Osjećam da si i ti dobar partner, da imaš iskustva i da znaš dovesti sve do dobrog kraja i do sreće. Osjećam kada bi se sreli, imamo puno za reći. Mogli bi i mi biti sreća jedan drugom i razgovarati o svemu. Mogli bi darovati jedan drugog. Ali da se sretnemo, možda se nećemo razumjeti i onda ćemo opet biti žalosni. Možda ćemo se krivo razumjeti. Možda ćemo reći nešto što je bolje da ne kažemo. Tako osjećam s druge strane. Osjećam da oni ljudi koji su daleko od nas i hoće naše dobro i oni nam daju sreću, veselje i brinu se za nas. Oni su isto ti kojih trebamo paziti i malo osjećam da to moramo ostaviti za malo kasnije. Jer možda ako počekamo, ako se razvijaju te stvari, osjećam da bi ipak moglo doći do jednog dobrog završetka među nama. Čega se boji? Vidi,
imamo ugled, imamo uspjeh, imamo veze i to sve nam bi moglo biti uzeto. Mogli bi izgubiti i naš posao, mogli bi izgubiti glavne ugovore. Da mi dođemo do tog uspjeha i do naše veze, mogli bi izgubiti i onda ostati sami, oboljeti ako bude bolesti, zbog osamljenosti, toga se bojim. Bojim se da zato onda treba preuzeti odgovornost. Kako tako? I bojim se da će to sve ostati samo jedna nada. A ako se ostvare te nade i mi dovedemo tu odluku, mogu bi se obrnuti duhovni svijet protiv nas i onda bi došlo sve u pokret. U pokret, ako nam se zamjeri duhovni svijet, onda će biti loših vijesti, gubitka i onda će sve ići lošem kraju. Toga se bojim. A želja mi je da dođe neka poruka, da ovo, da dođe jedna poruka od tebe, da ovo što se izgubilo među nama, da opet nekako dođe do sreće, jednostavno tako, bez razloga, iznenada. Nekako smo se ovdje odsranili jedan od drugog, izgubila se ljubav, izgubilo se ono povjerenje, izgubila se toplina između nas. Ja bih htio jednostavno da se to sve opet preokrene, da se preokrene sreći i da smo jedan za drugoga tu, kao obitelj, jedan za drugoga koji hoćemo dobro jedan drugom. Iako znam da je tamo neko ko se stalno miješa na loš način, to se nadam da se promijeni. Htio bi, želja je moja da se i to promijeni. I ti, kada si ljuta, da imaš malo razumijevanja i za mene, da ja imam puno za riskirati, ali da hoću ipak vezu sa tobom, da smo kao dobri prijatelji, makar to bi mogli ostvariti za sada. I to je moja želja za tobu. Dragi moji, i vama želim sve najbolje. Prava ljubav, rekla sam, nikada se ne gubi. Kada tada doći će dan, kada će se ostvariti i u stvarnosti je već ostvarnjena. Već se ostvarila u stvarnosti. I želim vam puno snage, puno ljubavi, puno zdravlja i sve najbolje, dobrih odluka. Budite mi sretni. Doviđenja, do drugi puta.